Pa dobro, ona stagnira. Dakle, ona je na 4,1% kako je bila i protekla dva mjeseca. Čuli ste ministra financija, ove godine su uskršnji blagdani bili u ožujku, nisu bili u travnju. To je dovelo do puno veće predsezone, intenzivnije turističke aktivnosti nego što je to bilo prije. Statistički podaci, koliko sam ja vidio od strane porezne uprave, da je izdano fiskaliziranih računa u prva tri mjeseca, čini mi se, oko 8,3 milijarde eura, što je za milijardu i 150 milijuna eura više nego u tri mjeseca u istom razdoblju prošle godine. Ako je takva situacija da nam je turistička predsezona toliko dobra, najavi bookings, jer to imamo briefing ministrice Brnjac i ljudi u turističkoj zajednici, da će biti sjajna i ova prošla, vidjeli ste po podacima HNB-a iz prošloga tjedna, da su prihodi narasli na 14,6 milijardi eura. Podsjetit ću vas, 2016. kada smo mi krenuli kao vlada, prihodi od turizma su bili 8,1 milijardu eura. Dakle, mi smo te prihode povećali za 80%. I onda kad usporedite gospodarski rast Hrvatske od 2,8% u 2023. a prosjek rasta u EU i eurozoni je prošle godine bio 0,5%, što znači da je naš gospodarski rast 5 puta veći nego prosjek EU, onda mi sa 62% prosječne razvijenosti 2016. se penjemo na 76% prosječne razvijenosti. Ja sam jučer bio na večeri na kojoj su bili rumunjski predsjednik Johannes, belgijski De Cro, predsjednik vijeća EU Michel i mađarski premijer Orban, koji je odmah primijetio taj podatak da je Hrvatska dosegla Mađarsku po prosječnoj razvijenosti, a Mađarska je ušla u Europsku uniju 1. svibnja 2004. godine. Dakle, 9 godina ranije, a mi smo ih stigli. Što to znači? Da smo mi u našoj politici, onoga što se na EU razini zove konvergencija. Konvergencija otprilike znači da vam gospodarstvo i kvaliteta života budu što bliži onome što je prosjek Europske unije, odnosno oni koji su razvijeni i živjeli duže u demokraciji, bez rata, bez komunističkog sustava, bez bilo kojih, recimo to tako, opterećenja s kojima mi dolazimo u utakmicu. Dakle, mi lovimo korak. I naša je politika bila, osjećam se kao sad, sjećam se sastanka sa Svjetskom bankom, još je Martina bila potpredsjednica vlade, to je bila, mislim, kraj 2016. ili početak 2017. Mi smo tad rekli, imamo jednu jednostavnu zadaću. Catching up. Moramo loviti korak. I ovo sad kad gledam 8 godina kasnije, mi taj korak lovimo jako brzo. Naime, mi smo kad smo radili nacionalnu razvojnu strategiju, sjetit ćete se, projicirali da ćemo doći na 75% razvoja Europske unije 2030. godine. Mi smo to ostvarili 6 godina ranije. Naš prvi zadatak će biti nakon izbora revidirati nacionalnu razvojnu strategiju, postaviti sami sebi ambicioznije ciljeve. A kada je riječ o inflatornim pritiscima, vodite računa, paket pomoći 7,7 milijardi eura u krizama, već smo polako zaboravili vrijeme COVID-a, ali to je bilo vrijeme kad smo mi isplatili 800 tisuća plaća za ljude u privatnom sektoru, ne u državnom sektoru, držali na nogama 130 tisuća firmi i obrta u Hrvatskoj koji bi bili kolabirali da nije bilo mjera vlade, spriječili zloguka proročanstva SDP-a iz proljeća 2020. od 400 tisuća otpuštanja, ne znam, o valovima, stečajevima, i o ugrozi hrvatskih obitelji. Ništa se od toga nije dogodilo. Bili smo čvrsto tu, kao jedini bitni akter koji ima tu sposobnost, to je država, to jest vlada sa politikom državnog intervencionizma, i očuvali socijalnu koheziju. Tako ćemo činiti i dalje. Mi smo donijeli paket mjera, učinili i dalje struju, pola jeftinijom nego što bi bila da je tržišna cijena, plin priuštiv, naftni derivati subvencionirani, paketi proizvoda potrošačke košarice zamrznuti 30% u prosjeku jeftinije nego što su bili. Ako vidimo da treba dodatne mjere, mi ćemo ih donositi. To je ovo što radimo stalno i radimo to svjesni da smo upravo kombinacijom tih mjera omogućili rast, omogućili i ono što je najbitnije, da bez obzira na kumulativnu inflaciju proteklih 8 godina, je puno više bio vidljiv rast plaća i kupovna moć, dakle, naših ljudi je 30% veća, bez obzira na ovakvu inflaciju koju SDP nije imao. Dok su oni imali inflaciju 3%, njima je tada za 0,1% pala kupovna moć građana. Dakle, imate odabir. Ili se vratiti na mizernu politiku SDP-a i kršitelja Ustava iz 2012. i 2015. ili na velika postignuća, strateška, infrastrukturna, ulagačka, socijalna, ekonomska,
ravnomjernog regionalnog razvoja koja smo mi ostvarili, koja ćemo realizirati i dalje. Dakle, sve što god vidite u Zagrebu i na Banovini da se obnavlja je do vlade, a nije do grada.